Ako imate plazmu, pokazat ću vam najbolji kućni lijek protiv miševa i pacova. Moja prijateljica imala je velike probleme sa miševima i pacovima i pokazala mi je ovaj recept koji ću i ja danas podijeliti sa vama. Prijatelji, pripremite se jer ću vam danas pokazati nevjerovatno koristan trik da se zauvijek riješite ovih dosadnih glodara iz svog doma. Ako se često pitate kako da se riješite tih miševa ili pacova, ne brinite više jer vam danas donosim najekonomičniji i najefikasniji način da se riješite ovih uljeza. Ali prije nego krenemo, pretplatite se na naš kanal i pritisnite like jer će na taj način ovaj video doći do velikog broja ljudi kojima je zaista potreban. Dakle, idemo direktno na naš video. Na početku želim da napomenem da, iako volim životinje kao i mnogi ljudi, imam strašnu fobiju od miševa i pacova kao i drugih štetočina. Smatram da svaka životinja treba da ostane u svom prirodnom staništu, a glodavcima definitivno nije mjesto u našim domovima. Osim što su neugodni, miševi i pacovi prenose i velik broj bolesti i virusa i to više od 180. Prva namirnica je plazma keks. Ako nemate plazmu, možete koristiti i bilo koji drugi mljeveni keks. Njegov miris i ukus privlače glodare jer im djeluje kao prava poslastica. Oni će ih rado pojesti i neće posumnjati u zamku. Druga je soda bikarbona. Ona u njihovom želucu stvara gasove koje miševi štakori ne mogu izbaciti, pa im probava potpuno stane i upravo zbog toga ova mješavina djeluje. Treća namirnica je kakao prah. Njegov miris maskira prisustvo sode i čini da smjesa izgleda i miriše kao prava hrana. Tako se glodari ne plaše da je pojedu. Četvrta je šećer u prahu. On dodatno privlači miševe i štakore jer oni vole slatko, a u isto vrijeme ubrzava njihovu žeđ pa ih tjera da unesu još više smjese. Znači, pomiješali smo 1 kašiku plazme u prahu, 1 kašiku sode bikarbone, 1 kašiku kakao praha i 1 kašiku šećera u prahu. Dobijenu smjesu možete staviti u male posude i postaviti ih na mjesta gdje ste primijetili glodare. Možete i posuti prah po dvorištu, starim šupama, garažama, tavanima, u vaše domove, u kuhinje i na svim mjestima gdje ste primijetili tragove miševa. Ova mješavina će privući miševe i štakore. Važno je naglasiti da mješavina nije štetna za kućne ljubimce poput pasa i mačaka. Ako poznajete nekoga ko se također bori sa ovim problemom, preporučite mu ovaj video i pošaljite im. Lajkujte nam video, pretplatite se na kanal da dobijete još korisnih savjeta. Vidimo se uskoro!